koristeći priliku sajma, danas imamo čast da ugostimo tri delegacije. Jednu je delegacija iz Hrvatske koju predvodi gospodin generalni konzul Plešar, koleginica Dijana, koja je direktorica komore iz Čakovca. Imaćemo delegaciju iz Đera, imaćemo delegaciju iz Crne Gore, iz Bilo Polja. Sa Hrvatskom ova komora ima izuzetno dobre odnose i gradili smo i kad se nije smjelo ili kad se nije moglo. Dokazali smo još jednom koliko su privrednici bitni, koliko je njihov kvalitetan rad i koliko su oni spremni da prevaziđu sve probleme i za one koji su ih izmislili. Mi smo prošle godine imali prometa sa Republikom Hrvatskom neđe oko 30 miliona dolara. U okviru nekih prethodnih prometa je to. Čak nije ni palo mnogo ulaskom Hrvatske u Evropsku uniju. Ali znamo da to može bolje i da to može više. Kao što sam rekao na skupu, do sad je ta priča bila pola. Prodajemo, pola kupujemo, a sad smo to nekako namjestili u trećine. Jedna trećina kupuje, jedna trećina prodaje, ali jedna trećina investira. Odnos koji imamo sa komorom Osijeka je pokrivao i ostali odnos sa privredom Hrvatske, ali sad to širimo. Moram to i da priznam na insistiranje njegove ekscelencije, a vidi se da je to interesantno i kod privrednika koji se pokazao za ovaj prvi sastanak. Znači, da znate, i mi se toga ne stidimo i ne krijemo, borba za svakog kupca, za svako tržište je žestoka i generalno i jedni i drugi čak i zajedno smo mali. Prema tome, jasno mi je zašto se svi problemi koji su manje prirode moraju prevazići i pustiti privrednike, za njima je mnogo bolje i sigurnije. Naše kolege, naši prijatelji će iznijeti svoje mišljenje, svoj stav, svoje viđenje i o budućoj saradnji, o sajmu, o Subotici, o našoj regiji, jer smo vidjeli jednu i drugu prezentaciju. Što se nas tiče, sigurno prostora ima iz ovoga što smo vidjeli, vrlo interesantnih stvari i u privrednoj saradnji, i u investicijama, u projektima, što je možda isto interesantna priča, u turizmu, u ugostiteljstvu, i nadam se da će ta saradnja se proširi i onda iduće godine kad se nađemo na ovom mjestu da pričamo i o nekim većim ciframa. Ja bih se zahvalio prvo gospodinu Velimiru Pleši, koji je zapravo krivac i odgovorna osoba ovdje za ovo što smo se mi danas, odnosno jučer već našli u vašem lijepom gradu u Subotici na vašem sajmu. Sajem. Ovo nam je prvi posjet ovom dijelu Srbije i došli smo da vidimo zapravo, s obzirom da nam je ovaj dio nepoznati kako u onom gospodarskom smislu, tako da se nadam da ćemo nakon ovoga posjeta i naši gospodarstvenici nakon razgovora sada poslovnih koji upravo se vode u drugoj prostoriji, naći nekakve zajedničke interese za danju suradnju i danje poslovanje. Mi ćemo svakako ove dobre impresije sa terena preneti ovoga dok se vratimo doma u Čakovec, prenet ćemo i drugim strukturama gospodarstva, s obzirom da su ovdje sada uglavnom zapravo poljoprivredno, odnosno prehrambeno-prerađivačka industrija je zastupljena u ovom posjetu i velim, mi ćemo preneti i na druge djelatnosti sve ono što vi šta smo do sada vidjeli i gdje se možemo zapravo naći i naći nekakve zajedničke interese. Želim samo dvije, tri rečenice izreći pred vama kao predstavnicima medija. Znači, neki od vas su bili i u drugom mjestu kad smo se po prvi puta susreli, ja kao generalni konzul sa gospodinom Vojinovićem i ljudima iz ove privredne komore u Subotici i privredne komore Vojvodine, koji su onda također ovdje bili. I drago mi je da smo onda izrečeni i zacrtani nekakav projektni zadatak, to se u tim gospodarskim krugovima voli tako nazvati, evo ga ovih dva dana i izvršili. Znači, svoje obećanje da uz kulturu
je upravo privreda i gospodarstvo ono što mislim da je u najvećem fokusu mog osobnog zanimanja i doprinosa normalizaciji i unapređenju odnosa između dvije država. Ja sam i onda, a sad ću opet ponoviti to, rekao da je gospodarstvo sasvim sigurno uz kulturu onaj dio života u svakom narodu koji može doprinijeti tome da se i politika nakon toga poveže i da sjedi zajedno i razgovara isto na ovaj način kao što sad rade to ljudi iz Hrvatske i ovdje Srbije, odnosno iz Međimurja i Vojvodine i Subotice ovdje sa svojim kolegama u prostoriji Pokre. Ako smo u tome malo barem to pokrenuli, moje zadovoljstvo je veliko. Ja zahvaljujem i gospodinu Vojinoviću, kod kojega sam imao razumijevanja za takvu ideju i na njegovoj potpori, a naravno još i više evo ga, gospođi Dijani i svim ljudima iz Županijske komore Čakovec, koja je u sustavu Hrvatske gospodarske komore i koji su bez bilo velikog kakvog razmišljanja odlučili doći na ovaj sajam i iskoristiti taj sajam kao priliku za povezivanje. Siguran sam da će ovaj mali autobus koji je doveo sad njih toliko koliko ih je doveo, a doveo ih je 15, druge godine biti barem one veći koji će ih dovesti 30. Ili dva malo. Ili dva. Dobro. Koliko su za preduzetnike iz Hrvatske interesantne mogućnosti povezivanja sa partnerima odavde radi učešća na CEFTA tržištu koje je Hrvatska na neki način, da kažemo, izgubila ulaskom u Evropsku uniju? Pa, vjerujem svakako da su interesanti. Evo ovdje, kako sam rekao, da su danas ovdje predstavnici prerađivačkog prehrambenog sektora. Vjerujem da im je interesantna suradnja sa vašim tvrtkama, vašim poduzetnicima. Ovoga svakako i vezano s CEFTA, znamo da je dosta naših tvrtki otvorilo svoja predstavništva, odnosno svoje tvrtke na području ovoga Srbije, upravo radi takvih problema koji su nastali u plasmanu robe na kraju krajeva. Tako da vjerujem da će se biti ovo interesantno i po tom pitanju.